Hrvatskoj sve su češći slučajevi prevare naših građana sklapanjem ugovora za mobitele na daljinu i na tuđa imena. Došla sam doma i pokupila poštu. Skuhala sam si kavicu i počela pregledavati poštu. Imala sam što za vidjeti. Račun na iznos od 4000 kuna za mobitel na ime mog supruga. I to za broj telefona koji je meni potpuno nepoznat. Skoro sam poludila. Molim te, shvati me. Nemam ja nikog. Ja stvarno ne znam kako da ti objasnim, ali to nije... Zlata, molim te, urazumi se. A tek poslije sam shvatio tko, što, zašto. Dobar dan, zovem iz tvrtke za naplatu potraživanja. Nažalost, moram vam priopćiti da imate izvisno dugovanje. I rekli su mi, Možete platiti u više rata. a ako ne platim? Nažalost, morat ćemo vas tužiti. Hvala lijepo, vrlo ste ljubazni. A onda sam otišao u telekomunikacijsku tvrtku. Dobar dan, baš mi je drago što ste došli. Možete uložiti prigovor. Ne, to ne dolazi u obzir. Onda ništa. Onda sam cijelu stvar prijavio policiji. Na koga sumnjate? Jeste li nekom davali svoje osobne podatke? Svoju osobnu iskaznicu ili drugi osobni dokument? Tko je u zadnje vrijeme bio u vašem okruženju? I već sam mislio da će me poslat doma. Sumnjamo na kazneno djelo. I tako se u cijelu stvar uključilo i državno odvjetništvo. A nama je najveći problem bio što su uplatnice s računima i dalje stizale. Ovrha je gadna stvar. U ovom slučaju Agencija za zaštitu osobnih podataka je utvrdila da je telekomunikacijska tvrtka povrijedila Zlatkovo pravo na zaštitu osobnih podataka tako što prilikom sklapanja ugovora na daljinu za mobitel nije izvršila detaljnu provjeru svih osobnih podataka. Došlo je do zlouporabe osobnih podataka na način da se druga osoba lažno predstavila putem telefona. Agencija je utvrdila da je pogriješila i dostavna služba koja je prilikom isporuke mobitela nije detaljno provjerila adresu i datum rođenja, te je mobitel predala osobi koja se lažno predstavila. Agencija je telekomunikacijsku tvrtku upozorila na utvrđene nepravilnosti te obavezala na provjeru svih osobnih podataka nužnih za provjeru identiteta krajnjeg korisnika prilikom sklapanja pretplatničkog ugovora na daljinu. Kroz policijski i daljnji sudski postupak utvrđeno je da je Zlatkov susjed GL40 nedozvoljeno uporabio njegove osobne podatke tako što je tijekom jednog večernjeg druženja sa Zlatkom mobitelom uslikao Zlatkovu osobnu iskaznicu, te je podatke iz osobne iskaznice kasnije iskoristio da dođe do mobitela i izbjegne plaćanje misleći da neće biti uhvaćen. Sud je utvrdio da je GL počinio kazneno djelo nedozvoljena uporaba osobnih podataka, za što je u konkretnom slučaju zapriječena kazna od 1 godine zatvora.